ali već u 2020. i 2021. očekujemo ponovnu profitabilnost. To smo već jedan put pokazali da možemo napraviti nakon investicije u 2017. godini, kada smo na kraju iste godine bili neprofitabilni. Prošle godine smo već potvrdili da u svega jednoj godini kao proizvodna tvrtka možemo to ukrenuti u profitabilnost. A što se tiče nekakvih drugih informacija, dosta toga možete vidjeti na Founder Beam sindikatu. Tamo smo složili u tekstu skraćenu verziju poslovnog plana. Mislim da ima zbilja dosta informacija i o proizvodima, i o tržištima, i o partnerima, i o konkurenciji. Sve smo nekako uklopili u taj tekst. Za ovu novu rundu evaluacija, dakle 2017. je bila 4 milijuna eura primani, u ovoj novoj rundi je evaluacija tvrtke 15 milijuna eura. Nismo je mi iz glave na neki način procijenili. Odlučili smo prije nekakva 3 mjeseca angažirati jednu od Big Four companies da nam napravi evaluaciju neovisno, nevezano za nas, i u principu dosta intenzivan proces bio proteklo 2 mjeseca u kojima da smo sakrijali sa svim pitanjima o svemu mogućem i zvali pola ljudi iz ove prostorije i pokušavali naći neku rupu